Kako na uočnicu, tako i danas na svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, brojni vjernici pohodili su svetište u Ilači. Ova dvojica mladića stigla su na biciklima. Iz Vinkovaca su. Kada ste krenuli? Ujutro, u 6 sati biciklima. Čemu je namijenjena žrtva? Pa da se pomolimo. Da pomolimo se za obitelj, za prijatelje. S istom nakanom obraćanja majci Mariji kroz molitvu, Ilačko svetište pohodili su i drugi vjernici. Kojom nakanom? Za sve, za zdravlje, za apsolutno sve. Pa idemo biti radi djece. Znači pomolit se, olakša se malo dušu i eto. U zonu na Šumanovcima i u Prkovcima i ovdje u svetištu Ilači sve je bilo u znaku poštivanja propisanih epidemioloških mjera. Na ulazu u svetište dezinficijensi. Na vratima upute prema kojim pravilima se ponašati. Što da radimo kad je takva situacija? Moramo se pridržavati. I u isto vrijeme smo svi pozvani zbog razboritosti i obazrivosti držati se svih preporučenih mjera, tako da u središte stavimo zapravo svoju ljubav i brigu za druge i za njihovo i naše zdravlje. Prije svetih misa vjernici su imali prigodu i obaviti svetu ispovijed. Mnogi su zapalili svijeće, ali i kupili neku od relikvija s gospinim likom. Pa evo, najčešće uzmu krunice ili nekakav suvenir da im ostane uspomena. I uzmu bočice ove da napune vode da bi mogli uzeti sa svetišta vodu. Svako jutro kad se ustanemo, kad se krstimo i molimo, onda malo i popijemo i eto, blagoslovimo kuću i eto, i kad je pogotovo kad je neko bolestan. Znači mi za moje bolesne ruke, za pomoć, za ozdravljenje ako Bog da. Zbog pandemije koronavirusa ove godine svetište je pohodilo daleko manji broj vjernika nego dosadašnjih godina. Mnogima je to teško palo jer poznato je da je Velika Gospa omiljeni blagdan među Hrvatima. To je katolički praznik koji svi ovaj jedva iščekuju da ovaj idu Gospi se pomoliti. Prije svega obitelji okupljanje. To je cilj, to je centar svega. Ona je u stvari ta koja je temelj crkve. Slavimo ovu veliku svetkovinu Blažene Djevice Marije na nebu uznesene. To je ono prema čemu mi svi težimo, prema čemu svi hodamo i čemu se svim jednom nadamo. I tu vidimo ostvarenje svih onih obećanja koje nam je Bog obećao. Možemo samo reći da je obilježje kršćanske duhovnosti, osobito one katoličke, a isto tako moramo priznati i svih istočnih crkava, upravo pobožnost prema Djevici Mariji. Stoljećima je naš hrvatski narod nekako baš obilježen upravo tom pobožnošću i kad se okuplja oko Marije, na neki način prepoznaje svoj put. Krist nas predvodi prema uskrsnuću, ali Marija je prva prema kojoj je to ostvareno. I upravo zato nam je ona bliska i zato se njoj utječemo za sve ono što proživljavamo. To su naše radosti i naše poteškoće, osobito kad je u pitanju patnja, križevi, bol, kad je u pitanju ozračje ove pandemijske zaraze, da vidimo da s Kristom i Djevicom Marijom doista možemo imati pravo uporište, jer naš onaj krajni cilj nije propast, nego je spasenje, punina preobraženog života u uskrsnuću. Okrenimo se svojem duhovnom molitvenom životu, a u isto vrijeme, poručeno je vjernicima, sav svoj život i djela usmjerimo prema čovjekovom spasenju, svjesni da kao kršćani upravo time nasljeđujemo, ostvarujemo i svjedočimo Božju ljubav.